Tijekom svete mise u Ludbregu svećenik je posumnjao da su tijelo i krv Kristova stvarno prisutni pod prilikama kva i vina. Odmah nakon riječi posvećenja, to jest nakon pretvorbe, vino se vidljivo pretvorilo u krv. Relikvija sa presvetom krvi Kristovom i danas okuplja tisuće hodočasnika u Ludbreg na početku mjeseca rujna. Čudo se dogodilo 1411. godine. Svećenik nije znao što bi učinio, pa je odlučio sakreti kalež u zid iza glavnog oltara. Majstor, kojega je zamolio da to učini, zakleo se na šutnju. Svećenik je čuvao tajnu sve dok nije došao njegov smrtni čas. Kad je otkrio što se dogodilo, vijesti su se brzo proširile i ljudi su u velikom broju počeli dolaziti u Ludbreg. Relikvija sa presvetom krvi je odnesena u Rim gdje je ostala nekoliko godina. Ljudi su nastavili dolaziti na hodočašća. U vrijeme pape Julija II. 1500. godine poslana je komisija u Ludbreg da ispita događaje vezane uz čudo. Mnogi su ljudi posvjedočili da su na neobjašnjiv način ozdravili dok su se molili u svetištu u prisutnosti relikvije presvete krvi. Papa Lav X je u travnju 1513. izdao bulu, to jest dokument koji dopušta da se časti sveta relikvija, a on sam ju je nosio u procesiji ulicama Rima. Relikvija je potom vraćena u Hrvatsku, u Ludbreg. Kad je u 18. stoljeću zavladala Kuga, ljudi su se utjecali Bogu u pomoć, a Hrvatski sabor se također zavjetovao da će napraviti kapelu u Ludbregu uz spomena na euharistijsko čudo ako kuga prestane. I zaista, kuga je prestala, ali kapela nije odmah izgrađena. Naprotiv, dugo se čekalo. Tek godine 1994. kad je Hrvatska postala samostalna, zavjet je ispunjen. U kapeli je kasnije oslikana freska posljednje večere sa hrvatskim svecima oko Isusa. Na mjestu Ivana Apostola primjerice naslikan je Ivan Merc. Malo je poznato da je naš blaženi Ivan Merc na sinodi biskupa o Euharistiji, koja je održana u Rimu 2005. godine, uključen među 18 najvažnijih euharistijskih svetaca. Na slici Isus u ruci drži pokaznicu sa relikvijom euharistijskog čuda. Euharistijsko čudo u Ludbregu slavi se cijelu sedmicu dana, krajem kolovoza do prve nedjelje rujna. Ta prva nedjelja rujna kad je svečano euharistijsko slavlje, u narodu je poznata i kao Sveta nedjelja, makar je svaka nedjelja Sveta nedjelja.